vlastiti krov nad glavom san je mnogih hrvatskih građana. Ova se želja danas ostvarila za 26 obitelji iz Lovrana. Među njima je i Igor Martinčić, koji će bračni život započeti u ulici Lovora, u stanu koji je izgrađen po programu poticane stanogradnje. U 2 godine smo uspjeli doći do toga da dolazimo do svoje prve nekretnine i kažem, i meni i svim ostalim ljudima koji su danas dobili ključeve, je ovo jedna velika, velika stvar. Cijeli život sam ovdje, tako da evo, drago mi je da nastavljam svoj život ovdje u Lovranu. Nakon dugogodišnjeg podstanarskog staža, stambeno pitanje trajno je riješio i hrvatski branitelj Guerino Puljari. Tako da sam ja sada prezadovoljan. Mijenjali smo teren za stan. Znate, kad je nešto vaše, vaše. Kad ste u podstanarstvu, to je sasvim drukčije. Odvajate sredstava, nije vaše. Ne možete ni ulagati u taj stan. A već kad imate stan, možete razmišljati za budućnost. Iako će kredit otplaćivati do mirovine, bolje uvjete za život u više kvadrata imat će i 4-člana obitelj Peloza. Mi smo jedni od rijetkih koji smo imali nešto sitno prije toga. Znači, mali, mizerni stan i sad po pravilima imamo pravo na drugi. Znači, ako imate neodgovarajući, možete kupiti veći. Izgradnja 30 stanova trajala je oko godinu i pol dana, a općina Lovran sudjelovala je s 4,5 milijuna kuna. 26 smo podijelili danas ključeve, a 2 će još općina nastojati otkupiti da ih ponudi u najam. A sa dva stana smo osigurali smještaj za hrvatske ratne vojne invalide. Cijeli projekt je vrijedan 18 milijuna 800 tisuća kuna, od čega je Republika Hrvatska kroz poticajna sredstva dala 5 milijuna 100 tisuća kuna i cijena, kao što je znate, 1319 eura po kvadratu. Od formiranja prve liste prošlo je čak 6 godina. Interes je tada bio iznad očekivanja, no u međuvremenu se mnogo toga promijenilo. Od pandemije do rasta cijena nekretnina. Cijena četvornog metra u Lovranu dosegla je čak 4000 eura. No POS-ove stanove kupci više neće moći prodati niti iznajmljivati. 50 godina ne smijem ništa snimiti. Mm-hmm. Ni prodati, ni iznajmiti. To je u redu. To je u redu. I to je okej. Okay. Tu smo se opekli, nažalost, zbog ljudi koji su to shvatili neozbiljno, da ne kažem neku drugu riječ, i oni imaju zabranu otuđenja. Zašto? Zato jednostavno su kupili po povlaštenim uvjetima. Općini Lovran ovo je drugi projekt poticane stanogradnje, no zbog dugotrajnosti procedure, u budućnosti su skloni gradnji stanova za najam s mogućnošću otkupa.